Dragi gledatelji, srdačno vas pozdravljam. Dobrodošli u još jednu emisiju Život i zdravlje. Tema današnje emisije je žalovanje. Približava se blagdan svih svetih, učestalija su odlaženja na groblje, intenzivnije mislimo na naše najmilije koji su napustili ovaj svijet. Mnogi od nas suočili su se s bolnim gubitkom voljenih osoba i individualno proživjeli proces žalovanja. Prolazi se faza mrtvila, zaprepaštenja, faza čežnje za dragom osobom, osjeća se dezorganizacija i očaj, ali ipak prije ili kasnije nastupa oporavak. Iako je žalovanje najintenzivnije za umrlim osobama, razlozi žalovanja mogu biti razvod, bolest, pobačaj, gubitak imovine itd. O ovoj temi razgovarat ćemo s našim uvaženim gostima, profesorom doktorom Vladimirom Grudenom i docentom doktorom primarijusom doktor medicine Trpimirom Glavinom, psihijatrom, rukovoditeljem klinike za psihijatriju KBC Split. Dobrodošli. Hvala lijepo. Prije nego počnemo razgovorom, predlažem da pogledamo jedan prilog o današnjoj temi. Hvaljen budi gospodine moj zbog sestre nam tjelesne smrti koje nijedan živi čovjek izmaknuti ne može, pjevao je sveti Franjo, a životom svjedoči obitelj Vukšić. Supružnici Ljubica i Josip sa smrću u obitelji susreli su se i naučili kako ju prihvatiti još u ranom djetinjstvu. Kod nas je temeljno bilo molitva od nagle i nepripravne smrti oslobodi nas gospodine. To smo u djetinjstvu uvijek govorili, moja mama je to uvijek spominjala. Znači, bilo je bitno umrijeti pomiren s Bogom, a ne kad si umro. Kao mladi bračni par izgubili su dvoje djece u dobi od 2 godine, a posljednja im je u njezinoj 26. godini umrla kćer Marija od iste neizlječive genetske bolesti cistične fibroze. Svim članovima obitelji bila je neizmjerna radost, ali su znali da njezin život pripada onomu koji ju je stvorio. Mi smo molili, molimo te da nas zaobiđe ovaj kalež ako je moguće, ako ne, mi to prihvaćamo jer ti si dobar Bog i sve okrećeš na dobro. Dali smo Bogu na raspolaganje kako je može uzeti, ako je može i ozdraviti. I do posljednjeg trenutka mi smo se nadali da isto tako Bog može nju ozdraviti. Ali Bogu se svidjelo i uzeo ju je. Znala sam da je nebo otvoreno i da se nebo raduje. I znala sam, on je tu, on se brine za sve i sve će biti u redu. Nema razloga za strah, nema razloga za paniku, ni za očaj, jer on je tu i brine se za nas. A Marija je dobro. Duboko svjesna svoje skore smrti, Marija je bila zahvalna za svaki novi dan života, a svojim je najmilijima približila stvarnost da svakodnevno življenje ima viši smisao i cilj. Tu su od nezamjenjive važnosti bili i svećenici koji su pratili cijelu obitelj kroz sve trenutke. Jedan od njih je i otac Anto Bobaš koji je bio i Marijin duhovnik. Svećenik itekako mora paziti da ne bude onaj koji se spušta na jednaku razinu, nego da uvijek pokušava ostati kao onaj koji pruža ruku i koji pomaže, odnosno koji je svjetlo i koji ulijeva nadu u ono nešto u što mi vjerujemo. To je zagrobni život, to je ponovni susret, to je susret u Kraljevstvu Božijem. Marijina smrt za njih je bila bolna, ona im nedostaje, osjećaju gubitak. Unatoč tome, pouzdaju se u Božju logiku i njegove planove. Ono što cijeli život ispovjedaš u vjerovanju, moraš sad reći da ja stvarno u to vjerujem i kad je meni teško, ne samo da to pričam, nego ja stvarno vjerujem u život vječni, on se stvarno događa i ja sam to tamo baš na toj sahrani sam osjećala onak Božju prisutnost, osjećala sam da stvarno Bog ima plan i on je očito ovo htio. Isusova ludost križa i dalje kroz život nas kršćana se potvrđuje. Možda nismo shvaćeni od drugih, ali definitivno znamo da je to put. Nakon Marijine smrti neupitna im je vjera u život vječni, a samim time i način kako nastaviti dalje. Tu večer kad je Carmen donijela glas i rekla naša Marija je otišla na nebo, tog trena sam mojom glavom je prošlo, znači ostatak života jednostavno mi je maltene svakodnevna misa i totalno posvećivanje svojoj obitelji. Bez njega
ne znam kako bi to uopće proživjeli i evo svima želim da pronađu tu utjehu i da budu svjesni da je Bog uvijek tu i u sretnim i u tužnim trenucima, da zapravo nema smrti, to je samo prelazak i svi ćemo se opet naći, daj Bože. Profesore Gruden, molila bih vas da nam objasnite malo pojam žalovanja. Što sve ubrajamo u taj pojam i što je po vama nešto što je kao jedna granica normale, a nešto što prelazi određenu granicu kada je žalovanje u pitanju? Žalovanje je najprije, samo ime kaže, tužno raspoloženje. Ali osim tužnog raspoloženja, tu imamo i gubitak volje, ono što mi kažemo abulija, koja je inače i prisutna kod depresija. Ali za sada govorimo o žalovanju kao jednoj očekivanoj, neću reći normalnoj, nego očekivanoj reakciji na separaciju, gubitak bilo osoba, bilo nekih položaja i tako dalje. Dakle, imamo tužno raspoloženje, imamo gubitak volje, tako da možemo govoriti o jednoj smanjenoj aktivnosti. Međutim, najosnovnije životne obveze i potrebe ipak takva osoba izvršava. Dakle, takva osoba nije niti za hospitalizaciju, niti za, pa ja bih čak rekao, po mogućnosti da ne uzima lijekove, mada možemo nekada i dati. Ja obično volim reći neka lijekovi budu po potrebi, a ne da budu redoviti. Tako da se ne veže. I gotovo u šali znam reći bolje da lijek bude u džepu nego u trbuhu. Što znači da malo djeluje kao sugestija i da se takva osoba osjeća da ima pored sebe nešto ako treba da može odmah pri ruci upotrijebiti. I često puta to ljudi ne upotrijebe. I najvažnija mjera za to da li je nešto žalovanje ili je već prešlo u depresiju je trajanje. Recimo, uzima se oko 6 mjeseci. Pa nekad može i duže, ali 6 mjeseci nekako uzimamo kao vrijeme kada takva osoba ponovno se vraća svome svakodnevnome životu, intenzivnijoj aktivnosti. Sigurno je da ko je proživio žalovanje, da mogu ostati i neke trajne posljedice. Možda ta osoba, kako kažemo, postaje ozbiljnija. Takva osoba postaje na neki način onako smirenija, mirnija. No, ali to možemo zvati da je to prilikom i tada došlo do prilagodbe na takvu situaciju u kojoj su se našli, da ih je dovela u fazu žalovanja. Jer u svakom slučaju žalovanje nastane nakon traume. Rekli smo, najčešća trauma je tu separacija, odvajanje. A čovjek se na traumu treba priviknuti, treba adaptirati. Znači, treba promijeniti nešto i u svome ponašanju, a i u svome stavu prema životu. Jer tada nije više isto kao što je do sad bilo. Drukčije je. To nas najčešće i potrese i to nas dovede u zbunjenu situaciju. Međutim, očekuje se da će se takav čovjek adaptirati, da će nastaviti svoj život, jasno nešto malo promijenjen, jer svaka adaptacija i dovodi do promjena u osobnosti i u ovome načinu ponašanja. I dalje se nastavlja život kao i do sada, kažem, i tada je to bilo žalovanje i ne trebamo to napraviti paniku oko toga. To se očekuje. To je jako važno. Ne samo za kolege kod kojih takve osobe dolaze. Vidite, neću ih ni zvati ni bolesnikom, niti klijentom, nego osobe. A posebno je važno da to znaju oni koji, okolina. Okolina, bilo obitelj, bilo prijatelji, bilo osobe na radnom mjestu. Da kad neka osoba nešto izgubi, da onda takva osoba će se vratiti natrag i da jedno vrijeme je malo, kako se ono kaže, u jednoj manjoj aktivnosti. Sad mi pada na pamet jedna moja klijentica
koja je izgubila kćerku. Kćerka je imala 24 godine, naglo ju je izgubila i bilo je teško, bilo je žao. I ona se vratila na posao. Ali što nju sad najviše muči? Muči ju što ju okolina, prijatelji, prijateljice kažu pa kako si, pa jel ti teško. Ona ima osjećaj da oni nju stalno podsjećaju i kao da ju guraju u to stanje da ona bude žalosna. A prošlo je 6 mjeseci i gotovo vidi kao da je njima drago, aha, to se tebi dogodilo, a ne nama. Pa evo, i tako ju stalno na to podsjećaju. I to je jako važno upozoriti okolinu da osoba je izgubila, to je prošlo, sada je ona opet s nama. A nemojmo stalno ju kao negdje zaštićivati, nemojmo ju stalno podsjećati, nemojmo ju pokazivati kako mi s njom suosjećamo. Jer bilo pa prošlo, to se može meni dogoditi, a upravo zato što se ovi boje da se to njima ne dogodi, oni nastoje to stalno ponavljati, to se tebi dogodilo, a meni neće. Moramo i na to računati da je to ta opasnost okoline kod ljudi koji su u žalovanju. Docent Glavina, da li je stresnije ako, recimo, netko tko je doživio teški udar, izgubio dijete ili supruga ili roditelja, da se o umrlim osobama više priča ili da se preskače ta tema? Što je bolje za pacijenta? Pa ne bih ja to tako dihotomno postavio situaciju što je bolje. Mislim da je svaki čovjek, svaki od nas je na neki način priča za sebe, svijet za sebe kad je u pitanju i emocionalno reagiranje, kad je u pitanju u ovom slučaju što pričamo o žalovanju. Dakle, ja ću sada, moj dragi uvaženi profesor me asocirao, dakle, ja uvijek govorim, meni je isto tako pred godinu i pol dana umro otac. Ja sam nebrojeno puta tijekom života razmišljao o tome kako će izgledati moja emocionalna reakcija. Kako će to biti? Mi svi prihvaćamo činjenicu o smrti. Jer kad sad govorimo konkretno o smrti, dakle, mi ćemo sad svi ovdje, i gledatelji, i svi koji smo tu u studiju, reći jednostavno jednog dana, ne znam, ili idemo sad biti malo optimistični, za 100 godina nikog više neće biti ovdje. Točno, da. Jer to je činjenica. Međutim, kada idemo malo bliže ili kad dođemo malo bliže u tu priču, da li ovako na način da emocionalno reagiramo, tu je sad već priča dobiva apsolutno, ja bih rekao, ipak jedan individualni prizvuk. I ja sada se vratim na ovo što sam rekao. Znate kako sam reagirao u toj situaciji? Onako kako nisam uopće zamišljao svih ovih 20 ili 30 godina kad sam zamišljao kako će to izgledati kad mi roditelji počinu, kad mi roditelji odu, jel? Ili neko od roditelja. Dakle, profesor je malo prije spomenuo svoju klijenticu, jel? Koja nije voljela da je se podsjeća na neki način, recimo, traumatizira i da stalno negdje proživljava tu cijelu priču. Netko drugi će ponuditi praktički, ponudit će da se o takvoj jednoj emocionalnoj patnji govori. Dakle, takvim ljudima treba ponuditi i rame za plakanje, i uho za slušanje. Dakle, tu nema nekakve paradigme, ja bih rekao, kako. Nego doslovce treba svakom čovjeku pristupiti individualno. To je, mi svi imamo strašno puno iskustva. Znate, ja bi čovjek mogao izvlačiti iz ladice niz primjera. Ja, osim ovog žalovanja, koje je doista jedan proces, kako je, vi ste profesor rekli, očekivani, ne možemo ga staviti niti u aspekt normalnog ili nenormalnog. To je nešto što očekujemo, kao što očekujemo u ovom slučaju sada odlazak iz ove, ne znam, dimenzije ili kako to ove sve skupa nazvati, ove spoznaje koje jesmo, i stavljati u paradigmatske okvire kako ćemo pristupiti nekom i kako ćemo reagirati, mislim da nema svoju osnovu. Zato odgovora tu nema u pravom smislu riječi. Ja? Nažalost, kad ste rekli da imate iskustvo, nažalost ja imam iskustvo. Prije 9,5 godina mi je umro sin. On je iz punog zdravlja, dakle nagla kardijalna smrt. I ja se, recimo, ubrajam u osobe koja voli o njemu razgovarati. I često o njemu razgovaram, kao da je tu. Nije da izbjegavam da me neko ne pita ili nešto. I ono, ako me pitaju kako se nosiš, to su i mene svi pitali kako ti je. Ja sam odgovarala svima, nosim, a to je istina bila, da se nosim pomoću vjere. Ja sam vjernica.
I vjera mi je strašnu snagu dala, jer ja sam znala reći, kad sam kao pedijatar viđala da nekom umre dijete, ja sam mislila, Bože, kako je oni to mogu izdržati. To je neizdrživo. Međutim, kad se to desilo meni, očito je neka snaga koju mi vjernici zovemo Božja snaga, se nešto sintetizira iznutra i čovjek nastavlja živjeti. S tim da vjerujemo da oni nisu mrtvi potpuno, nego duhovno živi i da su negdje, kako vi kažete, oko nas. Da. To je jedan osjećaj, govorim sada o sebi, jer prije 3 godine isto, da se ja malo poželim, prije 3 godine supruga mi umrla naglo, prije 1 godinu dana brat koji je puno mlađi od mene. I zanimljivo je da sam ja već na njihovom sprovodu nešto čudno osjećao. Osjećao sam neko opuštanje, neko blaženstvo, pa sam se uplašio. Ajme meni, pa jesam ja sretan što su oni umrli. Dakle, gotovo sam sebi htio predbaciti. Ali onda sam osjetio da to nije ona sreća, riješio sam ih se, nego negdje njihova smrt, koja je mene jako pogodila, otvorila mi je upravo vrata u ono što bismo rekli znanstveno, u neku transcendenciju, filozofski rečeno. A to je upravo na neki način jedinstvo sa Bogom, sa svime što postoji. Dakle, svi smo mi zapravo cijelo vrijeme skupa i negdje, šta je tu onda strašno? Zar ćeš ti plakati zato što se dogodila volja Božja? Jasno, to je lako reći ovako teoretski, ali daj ti to kaži sebi kad se to tebi dogodi. Međutim, meni se upravo to dogodilo. S jedne strane mi je bilo jako žao, a s druge strane, pa ajde sada pokaži se da svaki dan kad moliš Oče naš, budi volja tvoja, ajde sad budi dosljedan toj molitvi. I zbilja bio sam ponosan na to što sam rekao, pa na kraju krajeva to je tako. Znate, ja imam tu još jedan dodatak koji ja znam često puta kod mojih klijenata govoriti, a to je, pa zašto se to baš meni dogodilo? Onda kažem, probajmo shvatiti cijeli život kao jednu veliku školu. Kad smo u školi, pa kad imamo stroga profesora iz matematike, iz engleskoga, a onda kažemo, ali sad znam matematiku. Baš mu zahvaljujem. Isto tako nam Bog stalno šalje životne zadatke. Dakle, probajmo shvatiti svaki gubitak, svaku nesreću, bilo koje vrste, da je to zadatak koji smo dobili od Boga. Ne doduše intelektualni, nego emocionalni, što je puno teže. I sad je na meni da ja njega riješim. Čim ja to kažem, ja njega gledam od dozgo prema dole, a ne on je sad iznad mene i on me tlači. Dakle, to je upravo ta pozicija da kažem, hajde da riješim taj zadatak. A pošto je to volja Božja, a Bog je učitelj, on je meni taj zadatak dao. Ja njega moram emocionalno savladati, meni je teško, ali preživi. I kad negdje tako počinjem razmišljati i probam to dijeliti sa mojima ili klijentima, tada je to nekako prihvatljivije. Zapravo već je Ivo Andrić je rekao, kaže, oči koje su plakale bolje vide. Znači, patnja na nekakav način, ili je još rekao kao ljepša duša, dublje jeca. Znači, patnja oplemenjuje i čovjek koji pati i koji je propatio ima svoje drugačije kriterije nego je imao to prije patnje. Možda smo bili nesretni zbog nekog nepravde na poslu ili zbog nekog šefa ili zbog nečega, a onda poslije vidimo da to tako sve nevažno što je čovjek primao kao nekakve uzroke stresa i jednostavno život gleda drugim očima. Da vas pitam, Tatjana Glavina, da li je na skali stresa uvjetovano rečeno lakše ako se netko priređuje na odlazak voljene osobe, znači vidite tešku bolest koja ima neminovno završetak u smrti, ili nagle, šokantne one smrti, zdrav, pa na jedan put ga nema više. Što je jače za čovjekovu dušu? Naravno da je prva,
prvi odgovor je bio da je nagli odlazak, nagli stres, sigurno da izaziva naglu reakciju, nešto što nije očekivano. Dakle, premda, znate, ovo očekujuća priča, dakle, i one situacije kada su ljudi, ne znam, dugo ili u komi ili u nekakvom moribundnoj situaciji, pa očekujemo, pa su liječnici kazali, sada tu više nema, ne znam, nekako je, ono kao ostaje samo Bog, je li, sada da. Čovjek je učinio što je mogao, pa, pa da li dao Bog da se dogodi nekako čudo i tako dalje. Čovjek, istina, Bog tada ima jednu što svjesnu, što nesvjesnu potrebu da o tome razmišlja, da stalno, ovo što sam malo pregovorio, kao što sam ja godinama tog svog dragog oca, s obzirom da je imao turbulentan život, pa sam zamišljao kako će to izgledati, pa sam upravo, ovo što je profesor kazao, upravo to nekako, tu neku fantastičnu mirnoću osjetio za vrijeme svih tih nekoliko dana koje su se, znate ono kako već običaj ljudi u kući sprovodi i tako dalje. Fantastična mirnoća, to je nešto što do tada nisam uopće niti percipirao, niti sam mogao zamisliti se da će se tako nešto dogoditi. Ali ova, nazovimo priprema nekakova, ona opet, kaže, ne mora biti krucijalna u tome da ćemo mi sada to, evo, baš tako nekako prebroditi u stresnu, veliku, traumatsku situaciju, u ovom slučaju žalovanje, separaciju, odlazak nekog dragog od nas i tako dalje. Dakle, opet se vraćam na ovu individualnost svakog od nas. Svaki čovjek je doslovce jedna priča za sebe. Ja sam, ne znam koliko puta u različitim situacijama rekao, profesor, da ne govorimo koliko iskustva imao. Ja sam evo 26 godina u ovom pozivu, jer ovo je za mene poziv, jer ja nije posao, rekao da svaki dan u kontaktu sa ljudima mogu kazati, Bože, ja ovo još u životu nisam vidio ili čuo. I mislim da to definitivno svako od nas u svakodnevnom kontaktu, evo mi smo liječnici, dakle skrbimo nešto što je najvrijednije, svi se zaklinjemo u zdravlje i tako dalje, da će to posvjedočiti u biti. To je naša škola. Tako je. Kao što smo i svako ima svoju školu životnu, mi imamo sa našim klijentima. Tako je. Tako i često puta sam ja znao reći da ja nekada u jednoj psihoterapijskoj seanci imam više, dobijem od nje nego moj klijent. Točno. Jer ja od njega učim, gledam, vidim kako on reagira. Jasno da to ne znači da onda on ne dobije. Jer onda on mene time izgrađuje i ja kao ličnost se onda postavljam tako zrelije i adekvatnije da mogu njega voditi. Tako da to nije neki egoizam, to je da pače konstruktivno nešto. Konstruktivno, da ja kažem ja sam više dobio od ove seance. Da, ali onda ću moći i više dati jer sam izgradio sebe na jednoj razini. Ako sam ja bolji, ako sam ja izgrađeni, ja sam dobar i za one oko sebe. To je taj egoizam koji nije destruktivan, jer uostalom mi smo svi temeljno egoisti. Kao tako. Ali i budimo, znate zašto? Zato jer roditelj, učitelj, terapeut neće liječiti sa tehnikom, nego sa svojom ličnošću. Osobnošću. Jer se oni identificiraju s nama. Dakle, dijete se identificira s roditeljem, sa učiteljem. Naš klijent se identificira s nama jer mi možemo ne znam šta pričati, ali on vidi na nama nervozno, pa ne znam što. Dakle, on to vidi i onda će reći kako ćeš me ti liječiti ako ti nisi zreo. Tako je. Ali to čak možemo preslikati u svakodnevni život. Mi sad ovdje možemo, dakle, gledatelji mogu dobiti dojem da sada govorimo o nečem što je malo odmaknuto i tako. Ali u svakodnevnom životu, dakle, mi kažemo imamo prijatelja, imamo dragu neku osobu oko sebe za koju kažemo da ćemo svaki dan bi pili kao s tom osobom. Ili svaki dan bi s njom razgovarali, ne znam, izišli. A neko drugi koji je meni u nekakvom pozitivnom kursu, ne. Dakle, šta se tu događa? Kakve su to interakcije? Ali činjenica da nam neki ljudi jako puno pomažu samo svojom pojavom. Ovo, naravno, u terapeutskom smislu, da. u odnosu čovjeka koji je došao k nama da mu nešto kažemo, da savjetujemo, da pomognemo, je ovo što profesor Rodiju je govorio, profesora sam slušao godinama, je činjenica, izgrađujući sebe i u ovom odnosu čovjek onda može sve više i više davati. A dodajmo malo, oprostite, i iz Biblije, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Prema tome, gdje ja mogu dati ako nemam? Prema tome, ne kaže se više nego sebe. Dakle, pretpostavlja se da ti si u ljubavi. A više ne može biti.
Ne može biti više. Ne može biti. Dakle, pretpostavlja se da si ti ljubeći sebe, toliko sebe izgradio da možeš tako dati. Je. Prema tome, tako potpuno je. Smo u skladu i sa ovaj biblijskim i sa znanstvenim. Točno, ovaj točno. Evo, ja ću malo sad kao pedijatar. Radovi recentni, nedavni, znači su dosta svježi, govore o potrebi velike ljubavi majke prema djetetu i da mu to ona iskazuje. I da se raduje tom djetetu već prenatalno, dakle, tijekom cijele trudnoće, da dijete negdje registrira i majčinu frustraciju i anksioznost i nervozu i da su to onda kasnije, ako još pogotovo majka je emocionalno hladnija, da su to kandidati za vas, psihijatre, kada dođe do nečeg teškog u životu. Jer zapravo se kaže, ako djeca koja dobiju puno ljubavi, to su kao kuća na kamenu. Nijedan potres ni kiša neće razdrmati. A oni bez ljubavi, kao kuća na pjesku, prva oluja i dođe do jednog urušavanja. E sad, mene zanima, apropo toga, koji ljudi, koje strukture ličnosti su podobnije da duže žaluju, da što utječe na njihovu reakciju? Koji su čimbenici koji utječu? Znate, kad se tako dogodi, čovjek bi rekao jadan čovjek, je li on zbilja kako on žali, on je čak neki hvale, kako on dugo pamti i tako dalje. Ali to su ljudi koji nemaju dovoljno razvijeno samopoštovanje i nisu emocionalno zreli. Jer emocionalna zrelost je ja sve osjećam, ali ja mogu svoje osjećaje staviti na svoje mjesto. Dakle, to je zrelost. Jer dakle, ja nisam bezosjećajan, ja patim, ja se veselim sve skupa, ali znadem ne samo da me drugi ne vide kakav sam, da me ne pročitaju, kako se kaže, nego čisto da ja pred sobom samim kažem da bio sam tužan, tužan sam. Hajde sad kako da to riješim. A to ne znači da ja nisam volio svoga oca ili svoju suprugu ili svoga brata ili svoje dijete. I te kako sam ih volio. Ali to kad sebi kažeš, ali ja ću to staviti na svoje mjesto, život ide dalje, imam dalje obveze, imam još djece, imam još dalje, to znači biti emocionalno zreo. A mi često puta mislimo da smo okrutni, da ne volimo tu osobu, šta će svijet reći, pa ja sam sebi prigovaram. Ne. Biti emocionalno zreo znači žalovati određeno doba i onda idemo dalje jer je Bog tako htio, a to znači ja sam položio to gradivo koje mi je Bog dao, da ja sam, znači, zreo, Bože, hvala ti, sad sam ja zreliji. Da, da, no, ne može se to staviti ono baš u tehničke kategorije. Da, da, da. Dakle, čovjek, ovo što treba ima kapacitet za to. Treba jednostavno imat ovaj, ovo što govorimo, zrelost, dakle, biti u poziciji da može tu krenuti. Neki od nas ne mogu doći niti u startni blok ili za otrčati tu trku koju zovemo žalovanje. To je ono što je kolegica rekla, ovisi o tome što nam je majka dala. Da, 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 da. Jer majka nam mora dati, pazite, kad osjećaj majka sigurnosti. Baš upravo tako to. Je, ali kad će majka voljeti dijete? Opet nije dobro da ona njega voli iz sažaljenja, iz žrtve. Najgorije je kad dijete osjeti da se majka žrtvovala. Imao sam i takvih puno klijenata. Onda osjeća krivnju što je majka se žrtvala. Ne, ja sam vesela što si ti došao na svijet. Što ti mogu sve učiniti. Ne samo zbog tebe, nego time sam ja kompletna žena. Jer biti žena, dakle, ne govorim samo majka i to u onome, nego govorim čisto u onome muško-ženskom odnosu. Biti žena znači imati i dijete. I sad sam ja kompletirao svoju ženskost i to mene osobno veseli, a ne samo ja sam sada dobila zadaću, ja se moram za tebe žrtvovati. Najgore je, nego ja sam presretna što sam te dobila jer time sam ja dokazala svoj identitet. Da, jer to zapravo, to je ja volim reći da se ljudi vole pretvarati u patnike. Jel? To je. I glumatati. Da, to su jako pasivno-agresivne osobe, ono što bi kazali, koje onda sa svojom uopće načinom ponašanja i prenošenja emocija praktički rade veliku, veliku. Ja bih čak rekao možda
možda je najtočnije kazati da stvaraju jednu rizičnu situaciju za daljnji emocionalni razvoj. Dakle, ne možemo u apsolutnom kontekstu, naravno, to staviti. Dakle, imamo situacije da su djeca iz iznimno razorenih obitelji, iz emocionalno vrlo loše situacije, pa je upravo možda patnja, ovo što smo rekli, jeli, kako narod kaže, nije me ubilo, pa me onda ojačalo, pa je onda se stvorio ovaj prostor, temelj za nekakvu dobru izgradnju ovaj osobnosti. Jel? Ali je činjenica i ovo što smo kazali. Iako ovi koji se prave velike žrtve i patnici, najčešće nisu. Jel tako? On pravi, patnici šute. Tako je, jer on hoće svi da znaju, jer ako ja nastojim reklamirati svoju patnju, onda to nije moja patnja, nego je to meni korist, neka me svi žale, neka svi vide kako sam ja jadan i tu smo sada već u nečemu. To je vrlo često nesvjesna kategorija. Jasno, nesvjesno. Jako nesvjesna kategorija. I to je već ono što mi zovemo sekundarna korist, dobit. Da. To je sekundarna dobit, kao što mnogi koji su bolesni, oni su zbilja bolesni nesvjesno, idu u mirovinu, idu, ne znam, na bolovanje. Tako ti ljudi su patnici i oni su zadovoljni s time da budu stalni patnici. Da budu pošteđeni, da budu u centru pažnje. Ako ne mogu drugčije skrenuti pažnju, onda ću sa svojom patnjom. E, tu moramo onda njih ohrabrivati i reći, ma ajde, budi sretan na drugi način. Da, ne tako da... ih, a to često puta zna biti vrlo, vrlo sklizak teren, vrlo opasno. Pobjegne od tebe, neće da se dalje nastavi terapiju. Da, i sad recimo, djeca kad odrastu iz takvih sredina, iz takvih obitelji, nek se, eto, rastanu, na primjer, već je to razlog za neku tešku tragediju, žalovanja, patnici su pojoni i tako. Recite mi sada, znači nisu samo smrti, su najbolnije i najteži uzroci žalovanja, ali evo sad sam spomenula slučajno razvod, pa nekakva teška bolest, eventualno gubitak imovine ljudima u poplavi, nestane sve ili u požaru. Kako recimo se može pomoći takvim ljudima i kako oni prevladati taj stres i to žalovanje zbog tako recimo stvari koje nisu baš veliki indikator za pravo žalovanje? Pazite, govorite o pravom indikatoru za žalovanje je opet jedna... Relativna. Tako je, relativna situacija. Dakle, imate, ja znam, recimo nekoliko ljudi, najljepše možda ovako govoriti iz primjera, pa je čovjeku to vrlo svježe. Dakle, ljudi vrlo nerijetko znaju jednim žalovanjem reagirati, recimo na odlazak u mirovinu. Vrlo teško se može prilagoditi novim uvjetima. Dakle, u nekakvim, čak i možda nekakvim bizarnim situacijama. Znate, sad možda nije ovo, govorimo o sasvim jednoj drugoj temi danas. Dakle, ali ljudi žaluju za svim i svačim. Dakle, ovisno o intenzitetu, emocionalnom intenzitetu koji su, naravno, to je najčešće vezano, najintenzivnije vezano uz ljude ili ono što ljude povezuje u cijeloj situaciji. Dakle, proces žalovanja, kao što je na početku kazano, on definitivno ga moramo definirati ga kao nešto što je očekivano. Ova nekakva granica koja je bila govorena, pogotovo kada je ova separacija, kad su ljudi u pitanju, onda je nekakva granica od 6 mjeseci, nekako to smo se dogovorili, to je nekako iskustveno, ja bih rekao, stavljeno na tu razinu, premda to opet može biti relativni kontekst, ali ono što može iz toga proizići, naravno, može proizići bolest od teških, ozbiljnih stanja, pa do one, ono što najčešće označava proces žalovanja, pa kažemo čovjek je u depresiji, čovjek je krenuo u jednu disfunkciju. Ali to je negdje, ja pokušavam negdje u cijelom svom radu, pozivu, uvijek negdje ovu funkcionalnost ljudsku staviti u središte onog što očekujemo. Jer najčešće se u biti ljudi javljaju jer su disfunkcionalni. Jer? Rijetko će se, znate, sad neko javiti ako ima nekakvu izoliranu smjer. Ima i toga daleko da se i takve stvari dešavaju. Ali funkcionalnost je ta koja je temeljna. I onda kada tu nailazimo na veliki problem, onda tu treba apsolutno reagirati. Načini kako, ovo što ste u biti postavili pitanje, kako prevladavati žalovanje. Ja bih čak rekao da su oni negdje u našem habitusu. Ono što očekivamo, dakle,
i svakome od nas, evo, posvjedočili smo svo troje nekako odlazak nekih naših dragih osoba, pa smo govorili to na jedan, evo, imali smo nekako, ja bih rekao, gotovo mira. Similarne osjećaje i načine kako smo to prihvatili, kako je cijela ta dinamika naša emocionalna kretala, ja bih to apsolutno stavio negdje na jednu razinu očekivano, pa čak bih se usudio, profesore, vama i protiv riječi, pa kazati gotovo i normalnog. Zašto ne kazati čak i normalnog u toj cijeli? Jer ako jesam čovjek i ako prihvaćam činjenicu o smrti kao smrti, ako jesam vjernik, pa onda to podrazumijevam ovo metafizički u jednom, onda definitivno to ću nazvati čak i normalnim kao takovo žarovanje. Jer je to nešto što ćemo svi ovdje i svi gledatelji posvjedoći da je to tako. Ja? Dakle, ne od toga, ne znam, raditi niti govoriti o nečem da bi to bila patologija, da bi bilo patologija, ona će dobiti jedan drugi izričaj i onda ću ja čak i sam jednim dijelom, a da ne govorim okolina, kazati, ej, tu je sada priča negdje prešla nekakve okvire, prešla nekakve granice, idemo potražiti neku pomoć, idemo pozvati nekoga ko je možda meritornije. Pomoći. Kako pomoći takvim ljudima koji su u tako jednom enormnom stresu? Evo, pitanje za vas. Gledajte, najprije da bi mogli pomoći, ja bi još malo jednu stvar rekao jako važnu. Govorimo o žalovanju koji nije samo rezultat nečije smrti, nego to je gubitak. Gubitak. Čega? Gubitak vrijednosti, ideala. Kojih? E, to je. Koji sam si ja stavio kao ideal. Neko žaluje jer su mu auto ogrebli. Neko žaluje jer je izgubio izbore. Pa izbori. Sve je žalovanje. Sve je žalovanje. Pa da, umjesto da kažem, pa dobro, malo smo se igrali politike, pa ne, to je za mene životno, to je životni gubitak i tako dalje. Dakle, pomoć je upravo da kod ljudi probamo restrukturirati njihov izbor ideala, njihov izbor vrijednosti. Šta je vrijednost? Osvijestiti. Vrijednost je posao. E onda ideš u mirovinu, znači ja više ne vrijedim. Ljudi se identificiraju sa nekim svojim idealima i onda kada je to izgubio, izgubio je sebe. I sada njemu treba vratiti njegov identitet da mu se dade do znanja kako on je itekako puno toga još sačuvao. Sačuvao je sebe, sačuvao je svoje iskustvo, pa ne bi bez razloga još od starih Rimljana pa do dana današnjega senat je bilo najpoštovaniji jer tu si imao iskustvo. Dakle, ti jesi u mirovini, ti jesi izgubio posao, ti jesi izgubio mladost, ti jesi izgubio, ne znam, i svoje roditelje, pa možda čak i svoje bliže. Ali ti sad imaš iskustvo i to je ono što tebi vrijedi, a ne materijalna korist, je li? I to je ono što, ispričavam se, to ono što je, idu asocijacije, naravno, da je to ono što je loše, što se jednim dijelom u današnjem civilizacijskom trenutku događa. Upravo gubitak autoriteta u pozitivnom kontekstu. Dakle, ja uvijek govorim da sam jedan bezgranični optimist, takav mi je habitus kao takav, ali ne smije se dogoditi da nekakove bezvremenske univerzalne vrijednosti, dakle, to je definitivno, stavljamo civilizaciju već u jedan negativni kontekst. Ako bezvremenske vrijednosti dobivaju jedan drugačiji predznak. Jer? Dakle, ako se zatire nešto što je dobrota, prijateljstvo, sloboda, pristojnost, odnos prema autoritetu. Pa mi danas svjedočimo, ja više sam ne znam koliko puta u to u različitim situacijama govorio, mi danas počimamo čuditi normalnosti. Dakle, čuditi normalnosti da vas, ne znam, dijete iz vašeg haustora ili ne znam koga prođe, pa vas lijepo pozdravi, pa ćemo onda nakon dva dana srest roditelje, pa ćemo kao ime, kako me mali Josip lijepo. Dakle, nešto što bi trebalo podrazumijevati kao savršeno normalni način ponašanja, danas glorificiramo i stavljamo na jednu sasvim drugu razinu. Ono što je bezvremensko je nevažno u kontekstu civilizacijskog trenutka. Ja?
Dakle, i tu je, to me asociralo... To je to, vrijednosti. Dakle, moramo znati one vrijednosti. Recimo, treba posebno pohvaliti tog maloga, ili Josip, ili kako se zove, koji je pozdravio. To je za njega vrijednost. Ja znam da sam ja vrijednost. Ako ti me ne pozdraviš, ti si me prepoznao. Ako me ne pozdraviš, to je tvoj problem, žalim te. Ali ako on pozdravi, to je njegova vrijednost i treba u tom smislu ljude da oni razvijaju taj svoj stav prema sebi. Ja te pozdravljam jer smatram da je to lijepo i to je ja uživam da te pozdravim, ja uživam da ti pomognem, ja uživam da poštujem onoga koji je vrijedan. Ali gubitak svakodnevnih od posla, materijalnih i tako dalje, to moramo ljude učiti. Ja čak idem tako daleko pa kažem, jadna ti ga majka ko ovaj život ozbiljno shvati. Onda se svi iznenade. Pa šta ti to govoriš? Kažem, pa gledajte, u tome je cijela stvar što trebamo shvatiti život kao igru. Pa kada dobijem, dobijem. Ako gubim, i tako je bila igra. On neki kaže, jao, pa nije li to grozno? Ne. Onda ja citiram Isusa. Neka ti srce ne bude na ovo zemaljskim, nego neka ti bude na ono zemaljskim vrijednostima. Tu je ova stvar. Tako da negdje na ono zemaljskim vrijednostima. Dakle, a mi često puta žalujemo za ovo zemaljskim vrijednostima. Ja ću se reći, pa čak ako je i ovo zemaljska vrijednost, moj roditelj, moj bračni partner, ali on je ovo zemaljska vrijednost. To je grozno kad ja tako moram reći, ali negdje i to se uklapa u to. Dakle, probati ljude učiti da je život igra gdje je dobro da ja dobivam, ali ako gubim, izgubio sam samo ovo zemaljske vrijednosti. To je činjenica, međutim činjenica je nešto što ne možemo zanijekati da takav način razmišljanja, takvo promišljanje, je puno lakše i prihvatljivije što smo stariji. E, to je. E, to je najveći problem. To se zove mudrost. Znate, s godinama čovjek stekne mudrost. Da, jer sada, ovo čemu mi sada sve govorimo, vjerojatno ako neko od mlađih ovo sluša od 25, sad će sada, možda će protumačiti, znate, ono, u prvom hipu što ovi sada mudruju tamo. što govore, međutim, sve ovo praktički, lako je to kada smo sve to prošli, pa vidimo da je tako to tako. Je, tako je. Eto, tu je. Ali Isus kaže, istina će vas osloboditi. I mislim da je najbolje živjeti po principu suočavanje s istinom. Istina je da idem u mirovinu. Istina je da sam bolestan. Istina je da sam ostao bez svog muža, supruge, djeteta. Istina je. I suočavati se hrabro sa istinom. Ne bježati. E, ali pazite, znate, nekad bježanje nije nešto što možemo staviti u apsolutnu kontrolu. Jer to je, i tada onda pobjegnemo u bolest, pobjegnemo u različite druge probleme. Jer tu je, nije to baš tako... Često puta nam je to refleks. I onda, onda probamo naknadno sami ili uz pomoć drugoga to na neki način, kako bi se ono rekli, ublažiti. Mm-hmm. Znate, mene u zadnje vrijeme se malo bavim komunikacijom. I komunikacija se kaže da je to dolazi od latinske komunikare, što znači slanje informacija. Međutim, meni se više sviđa i ja kažem da je komunikacija dolazi od riječi cum unis, što bi bilo sjedinjen. Dakle, mi se sjedinjujemo. E sada, sjedinjujemo se, najčešće komuniciramo riječima. Ali kažu da je i šutnja komunikacija. I to kakva? Komunikacija je dolazak, ali je i odlazak komunikacija. Komunikacija je porod, ali je komunikacija i smrt. I što se događa? Događa se da nije bitan objekt komunikacije ni sadržaj, nego je bitno da se sjedinjujemo. Proces. Proces. Mi, pa mi sa drugima, pa drugi i kad dolazimo i kad odlazimo i na kraju postoji jedna centralno sjedinjenje, jedna sila teže koji se zove Bog. Bog, prema tome, mi i kad dođemo i kad odemo, i kad jesmo i kad nismo, i kad šutimo, dobro se kli, pogotovo i kad mi moramo u tome vidjeti da smo mi, da je to komunikacija i da nas stalno ima zajedno tamo negdje u središtu. E, ako to polako učimo svoju djecu, ako to učimo druge, onda ćemo negdje lakše podnijeti kad nam se dogodi i najteže odvajanje, jer to je komunikacija koja se zove sad se odvajamo. Ali komuniciramo na onoj najdubljoj razini koja se zove onaj centralni koji nas spaja.
Ishodište. Ishodište. Sam je opet asociram na ovo. Sjećam se jedne zgode smo se sastali na otoku Rabu. Čudna, na izgled, jedna skupina ljudi, bilo je nekih 20-ak, 30 psihijatara i 10-ak, 15 kvantnih fizičara. Dakle, ono, rekli bi, ko nas je uopće sastavio, kako to izgleda. Međutim, na koncu smo se našli u istoj ishodišnoj točici. To je. Bog. Možda sad teatralno to govorim, ali to je činjenica. Pogotovo me jedan naš uvaženi kvantni fizičar koji nas je oduševio sa svojim predavanjem, sa svojom egzaktnom pričom o kvantnoj fizici, koja 10^-, ovu, ne znam koliko milijardi svjetlosnih godina, ne znam kakvi prasak, ne znam što, ali onda je na koncu, mi smo već odradili pljesak, onda je rekao, znate što, sve to ništa. Jer onu ishodišnu točku ne možemo ni kvantificirati, niti je možemo objasniti. Sve iznad te točke, da, vrlo egzaktno. Eto, to je to. To je Bog. I to je ono bitno da fizičari, dakle, oni koji su materialistički usmereni, oni su došli do Boga. To je ono što je divno. Zato se kaže da vjernici lakše podnose smrt na neke posljedice, ishode, bolesti i tako dalje. Vjernicima je lakše jer oni su svjesni da postoji ta ishodišna točka koju zovemo Bog i da se naslanjaju na nju i to je jedino prava utjeha. Evo. Da, pazite, ta dimenzija, ja sam uvjeren, znate, to je moje uvjerenje koje proizlazi upravo iz moje religioznosti i odnosa prema teološkom. A to je da apsolutno svaki čovjek, vjerojatno će me možda, mnogi će mi kazati, o tim govoriš u moje ime, ali svaki čovjek definitivno tu jednu dimenziju, prema, ja ne znam kako to nazvati, je li to transcendencija, šta to je? Naravno, mi ćemo to nazvati Bogom, jel, odnosom. Dakle, to je jedan blagoslov koji nam u svemu ovome, u svim ovim nevoljama životnih, može pomoći. I što idemo dalje, odnosno što idemo bliže, to nam je lakše. Jer to je jedna nevjerojatna činjenica koja se nebrojno puta može vidjeti kod ljudi koji su u velikoj patnji, ljudi koji su na umoru, a kojima, evo, mi smo pogotovo u našem pozivu imali prilike svjedoči, pa smo onda... Ali onda i ono što smo, evo i prije emisije prokomentirali, dakle, taj odnos čovjeka prema Bogu, prema teološkom, prema, ne znam, misteriji, to je enigmi. Pa i smrt je misterija. Ma ne, pa dobro, nama iz ove dimenzije, mi ne znamo, nemamo tu, ne možemo imati tu percepciju, to je činjenica. Jel? Ali taj odnos čovjeka prema Bogu nikad mi nije bio u ovom obrnutom smislu, je li da čovjek krenuo iz nekog, ajde, idemo to sada kazati na ovaj trivijalan način, iz ovog religioznosti, pa je završavajući život ili približavajući se tom nečem drugom, pa da je završio kao ateist ili agnostik, ili kako to. To su kategorije koje su ovako, ja bih rekao, tehničke. Onda smo bliže toj istini. Tako je. Dakle, nikad se nije dogodilo da je čovjek, dakle, završio sa nekim, živjeli smo u vremenu kada je to bilo, znamo na koji način se, kako se odnosio prema vjeri, šta to je, pa onda mnogi ljudi, ja osobno, profesor, da ne govorimo, pa i vi smo doživjeli ljude koji su, evo tako, živjeli kao taj, ne znam, ateizam, agnosticizam, pa su onda negdje na koncu spoznali, jeli, ušli u tu neku priču, našu koju mi negdje baštinimo od nekih svojih početaka. Znate, ja bih tu još nešto dodao. Vjerojatno, kad nas slušaju drugi intelektualci, koji čak i ne moraju biti neki posebni ateisti, ali se smatra da je znanost nasuprot vjeri. Međutim, da, ali kažem, mnogi će reći, pa šta vi tu ovdje pričate? Ali vam hoću reći, ja kad sam probao među ljudima koji su previše znanstvenici tumačiti ovu
duhovnost. Onda sam rekao da definiciju duhovnost je nepoznato. Nemojmo, za sada pustimo vjeru, to je nepoznato i mi moramo prihvatiti nepoznato i živjeti s nepoznatim. Međutim, ja ne govorim ni protiv vjere kad to kažem, jer nije li kad je Mojsije pitao na gori ko si ti, on je rekao ja sam onaj koji jesam, ti me ne možeš spoznati. Prema tome, mi se moramo kao znanstvenici pomiriti s time da živimo pored nečega što ne možemo definirati. Nikad. Boga ne može niko tako definirati. Bog je onaj koji jest. I zato mi kad se tome približavamo, svako će reći, dobro, a koja ti je definicija, a koji je dokaz, a kako si izveo Boga? Mi moramo prihvatiti to nedefinirano, to što se ne može definirati. A mnogi fizičari imaju Heisenbergov princip indeterminiranosti, imaju deterministički kaos. Oni kažu, mi nikad nismo sigurni da smo nešto točno izmjerili. Da. Mi nikad ne znamo koji fizičari, su sve... Fizičari u Švicarskoj, znam jednoga koji kaže da vrhunski fizičari kvantni se mole jednom tjedno zajedno na klečeći. Svjetski fizičari. Tako da ovo ide u prilog da može se biti veliki znanstvenik i veliki vjernik. A u ostalom, Francis Collins, koji je napravio epohalno otkriće kad je dešifrirao ljudski genom, on je otkrio 3 milijarde i 200 milijuna parova baza onih adenin, timin, citozin, guanin i to se od toga sastoji čovjek. A mi imamo 53 trilijuna stanica. Pa sad pomnožite i on sam, on je bio najprije ateist pa agnostik, nakon što je dešifrirao, bio na čelu te ekipe i za čeg je dobio Nobelovu nagradu, postao je duboki vjernik i napisao je knjigu Božji jezik. On kaže, samo je Bog mogao progovoriti kroz te silne... To je ishodište. To je nemoguće čak i pojmiti. Jer mi moramo prihvatiti kako je veliki dio nepoznat. Kažu ono što je Sokrat rekao, sad znam da niš ne znam, nije on tako rekao. On je rekao, što više znam, vidim da je puno više toga što ne znam. A to što ne znam je Bog. Prema tome, ponovno smo stalno tu na vrlo jednostavnom ovom terenu, kako se kaže. Jedino što je ispada problem, ispričavam se, ispada jedino problem danas u vremenu u kojem živimo, kao da nam se čini da se čovjek odmeće, pa počima se polako igrat Boga u određeni situaciji. I tu je onda problem. Tu dolazimo u problematične situacije. Evo ovo što se sad gazio od genetike, od ne znam čega. I onda sad samo pitanje, znate, kad će u toj priči se doći do ovog što sam spomenuo, kvantne fizičare, kad su rekli. Dakle. Znači, vidite, sad smo napravili ovako, malo smo proširili temu, ali zapravo zaključak bi bio da je vjernicima puno lakše suočavanje sa teškim životnim izazovima, sa odvajanjima, razdvajanjima, nećemo reći umiranjem, jer je to samo odvajanje od ovog života, evo, zemaljskog. Jedna od stanica. Je. Da. Tako da je vjera jedna, to mogu i ja osobno, već sam posvjedočila, komponenta koja daje snagu nemjerljivu. Nemjerljivu. Čovjek postane snažan u onim segmentima svog unutarnjeg ja, gdje uopće ne može ni pretpostaviti koliko je jak. Jer ja sam znala reći, žalim ljude koji su nevjernici, kako oni se nose kad se dese tako neke teške situacije, kao što je smrt. Kako se oni nose? Kako im je? Ja želim biti uvjeren da se su posljedice na isti način, samo da ih se ne vidi. Možda ovako prejednostavno kažem. Ali ja mislim da taj dio u čovjeku ne može do kraja hibernirati. On se mora ispoljiti, pogotovo u takvim situacijama. Kad se dogodi, znate, kad se prevlada ona faza, idemo sad kad spominjemo Boga, ljutnje na Boga. Zašto? Zašto meni? Da, svi drugi imaju... Ne znam sad da li ćete vi posvjedočiti u svojoj kalvariji životnoj. Ta ljutnja... To nisam imala Bogu, hvala. Ok, ali ne možemo niti osuđivati čovječe. Koji se ljuti i na Boga neko vrijeme, vratit će se natrag, naravno da će se vratiti u cijelu situaciju. Ali to je jedan moment koji treba spomenuti. Dakle, i da ljudi koji će
posvjedočiti i kazati ja sam silno ljutio. Zašto Bože meni? Pa ja sam praktični vjernik. Ja ti svaki dan, ja ti se molim, ja vjerujem, ja i tako dalje i tako dalje. Dakle, puno puta i taj moment važa, ali ga moramo govoriti, evo, idemo to staviti sada u onaj teološku terminologiju, ljudska slabost. Jel? Ali ona opet će se definirati i opet će se metaboliti. Znate što ja obično kažem kad ovako nešto mi dođe, pa kako meni, pa kako to, a vjernik je. Onda ja kažem, jer molite svaki dan budi volja tvoja, a ne moja. Pa budi onda praktičan vjernik, nemoj samo oče naša putati kao pet oče naša, pet ma pusti. Razmišljaj o svakoj riječi koju izgovoriš. I kad si ti rekao budi volja tvoja, točka, nemaš pravo prigovarati tako, Bogu više. Pustio si njemu. Da, ili si onda, šta ja znam, licemjeran, ne? Onda nisi pravi. Pa daj, budi pravi. Samo ta rečenica. Čak ništa, kad bi svaki dan samo budi volja tvoja izgovarao, kako bi bio blizu Bogu. Ali upravo, to je to razmišljanje o sebi. Ovo što je sad profesor rekao, i lice mjesto i sve naše te slabosti. Kada o tome promišljam, nije to, čak to ja ne bih stavljao u kategoriju nekog, znate, intelektualizma, da sada čovjek ne znam kako treba biti sa velikom, ne znam kakvom naobrazom i tako dalje. Samo razmišljajući o sebi, o svojim potezima, o svom načinu života, nevjerojatno puno momenata možemo korigirati, jel? To je nevjerojatno. Još za kraj, koje su posljedice tako jednog teškog žalovanja? Kakve su posljedice? Kakve mogu biti? Vidimo, sad smo razgovarali da ljudi koji su vjernici, koji nekako imaju povjerenje u Boga, oni to prevladaju na nekakav jedan možda bolji način, lakši način, imaju utjehu. A kakve sve posljedice mogu biti zbog žalovanja? Pa obično to onda pređe u depresiju. Jeli? Ako je žalovanje dugotrajnije, onda je to depresija, a mi znamo da u depresiji se gubi potpuno aktivnost, da u depresiji postoji, jer depresija je po mom mišljenju barem jedna vrsta autoagresije. E, ali se sad pitamo gdje je, zašto autoagresija? Zato jer ja se ne mogu pomiriti s time, bilo s Bogom, bilo sa sudbinom, i ja sam ljut na sudbinu koja mi je odnijela onoga koga sam volio. A na koga da se ljutim? Na Boga ne mogu, na sudbinu je smiješno i počinjem se na sebe ljutiti, počinjem sebe mrziti, počinjem sebe dezaktivirati, počinjem ne postojati. Jer kad sam u depresiji, onda ja više nisam nigdje aktivan. Ne samo da nisam aktivan za druge ljude, nego ni za sebe. Ja više nemam da me nešto zaniman, više nemam što. Ja čak znadem nekada i obitelj zanemariti u toj depresiji. Gledam, vidim, propadaju djeca, propada bračni partner, propadaju, ne znam, braća, sestra, ovo ono, ali meni je sve jedno, sve mi je propalo i tako dalje. Jasno da tu postoji sekundarna dobit. Ja sam u depresiji, pustite me na miru, nemojte me nigdje tjerati. Jer nemam snage da duboko udahnem i da kažem, a idemo sada dalje. Da. Idemo promijeniti sebe, a to je najveći problem u terapiji. Promjena sebe. Jer ljudi misle kada se mijenjaju, da onda umiru. Jer, a svako umire jedan dio mene. I opet ću citirati Isusa. Ko umre, živjet će. To je upravo to. Umrijeti znači smrt. Pupoljka je život svijeta. Smrt svijeta je život ploda. Smrt gusjenice je život leptira. Prema tome, ja moram umrijeti, to jest umire onaj dio mene koji je na neki način koji je zastario, koji je prošao. Ja moram ići dalje. Ja moram biti čovjek koji može podnijeti to što mi se dogodilo. Prema tome, a kad sam u depresiji, onda sam znači odustao od promjene, od metamorfoze. Ja stari, a sad ja novi koji mogu sve podnijeti, pa i gubitak nečega. Još jedna zamka koju upadaju često osobe koje izgube nekog svog jako voljenog, da se samo govori priča o osobi koja je umrla, kao da ovi živi koji su ostali nemaju vrijednosti. Ja sam imala isto jednu pacijenticu kojoj je umro brat i kaže ona, moja mama
samo priča o tom bratu. Ja kao da, ja kao živa sam, a kao da nisam. Nisam ništa, samo je on i njegove slike oko, a mene ne zadoživljava. Sad, to se javlja ta ljubomora na umrlog. Znači, ovi živi mogu, što mislite o tom problemu? A gledajte, to je dinamika emocionalna koja je u takvim situacijama na neki način i razumljiva. Razumljiva u ovom dijelu očekivanom, kad očekujemo. Znači, ova nekakva vremenska odrednica žalovanja i pitanje, naravno, i ovog emocionalnog intenziteta u svemu tome. To, ako se ne prevlada ta jedna faza, onda to doista zna otići u patologiju, zna otići u ozbiljne probleme. Ovo što je profesor malo prije spominjao, depresiju, depresivnu simptomatiku. Dakle, ona jednim dijelom je posviještena. Ali kad ode predaleko, onda ode u jednu iracionalnu kategoriju gdje čovjek doista, znate, kad kaže ne može, kad kaže ne mogu, onda ne mogu. To je, ja puno puta ljudima znam kazati da razumijevaju, sad ovo idemo in medias res, kad govorimo o patologiji, da razumijevaju što to kad depresivni čovjek kaže ne mogu. To je otprilike kao da ne znam, neko ko kašlje ima upalu pluća, da mu kažemo nemoj kašljati. Ne može. Taj kašalj, on mora izići iz njega, on ne može to staviti u kontrolu. Racionalno. Racionalno čovjek u jednoj depresiji, ako govorimo klinički o depresiji, o bolesti kao tako, ja? Onda čovjek racionalno vrlo dobro zna da bi bilo lijepo prošetat po ne znam, Jelačić placu ili po Splitskoj rivi, ali ne može. To bi bilo dobro. Bilo bi dobro otići u prijatelja, družit se, ali ne mogu. Nemam u sebi u tom trenutku potencijala. To je važno za razumijevanje čovjeka u toj situaciji. Naravno, mi sad ovdje uključujemo nešto o čemu smo govorili, duhovnost, odnos prema tome, koji daje, ja bih rekao, dodatni jedan zamah u ovom načinu samoliječenja uz savjetovanje, uz ovaj i psihoterapijski odnos. Naravno, nekad ako to ide daleko, definitivno iz farmakologiju, dakle sve ono što nam je, što je danas, u današnjem trenutku nam pri ruci. Da li imate iskustva da ljudi imaju osjećaj da ne trebaju žalovati, da ako žaluju, da moraju ići odmah psihijatru, da se moraju dobiti antidepresivi. Da li imate takvih iskustava? Pa ja ne sjećam se da smo baš sreli, jer to bi onda bilo već čovjek koji je itekako ne samo svjestan da treba preskočiti ovo nepotrebno žalovanje ili mislim nepotrebnu depresiju, nego koji je uspio to i riješiti. Međutim, znate šta, vjerojatno netko tko je čitao o tome, ko evo sluša ovu našu emisiju, bi mogao reći ja ih poštujem, ono što oni pričaju, oni pametno pričaju i sad kad je netko meni umro, ja neću žalovati. On to sebe uvjerava svjesno, ali ono što ste vi stalno govorili, ali nesvjesno, bi mu se odjednom moglo dogoditi čir na želucu, infarkt srca, visoki tlak. Somatizirati, da. Tako da je dobro pustiti, neka to ide i dobro, ovo je teško ti je. Ne moraš sad puno se aktivirati i angažirati nigdje, ali daj ti to bolje otplaći, nego da moraš plakati na želudac, na kožu, na srce, na mozak ili ne znam što. Jer često puta onda imamo psihosomatiku, a izvana je hrabara, a iznutra pukne. Čak se povezuju i maligne bolesti nakon 2-3 godine. Pitanje onkolozi nekad prihvaćaju psihogenezu, a nekada ne. Pa ja ne znam ko to ne može prihvatiti. Kad pogledamo uopće sve metaboličke reakcije, dakle što se dogodi da sada netko ovdje na vrata studija uđe sa, ne znam, počne nam prijeti životom i ne znam što će se sve u nama dogoditi u tom trenutku, mi ćemo se svi prepasti. U najmanju ruku će nam trak skočiti. Dakle, mi ćemo se svi prepasti. Dakle, iće reakcija straha. A što sve iza toga u našem metabolizmu, je li, sada se dešava da sad ne ulazimo previše u medicinu. Ako to traje mjesecima, evo ti promjena trajna. Šta će se dogoditi? Ja sam duboko uvjerena, inače sam imunolog, ali da imunološki sustav koji je odgovoran i praktički za sve bolesti, da je psiha dirigent, a tijelo orkestar. Pa kako dirigent dirigira? Pazite, ne možemo bez jednog holističkog pristupa. Dakle, čovjeku kao takovom. Dakle, to je činjenica. U medicini, u životu, čemu god hoćemo. To je apsolutna istina. Jer vedri ljudi, raspoloženi ljudi su ipak
stabilniji i otporniji prema mnogim bolestima nego oni sumorni, depresivni, kako vi kažete, još autoagresivni. Da, da, ono, ili što bi rekla moja pokojna baka, takvi ljudi jedu sami sebe. Da. Kako je bila mudrost onda. Je, jako su znali po tome. Tako. Da. Jer gledajte, mi ipak moramo reći, veselje bi trebalo biti princip života. I zbog fizioloških reakcija što se događaju i zbog nas samih, ja čak smatram da je smisao života biti sretan. Zašto? Sreća je sklad, po definiciji. A sklad u meni, sklad izvan mene, sklad u svemiru, Bog je taj koji je stvorio sklad. Prema tome, probajmo... To je paradigma života. Paradigma života. Probajmo to staviti, a ne... Pravi čovjek je onaj koji je ozbiljan, koji je tužan, koji je ozbiljno shvatio ovaj život i koji je zapravo kako se možeš smijati i tako dalje. Ma dajmo, nemojmo ukoriti one ljude koji su veseli. Zato bi usprko svemu mi trebali ovu emisiju završiti sa osmijehom. Tako je. Pa zapravo kažu da ozbiljan čovjek nije onaj koji je fenotipski ozbiljan, nego riječ ozbiljan dolazi od riječi zbilja, to znači stvarnost. To je čovjek koji sve prima stvarnost kakva je, suočava se s njom. I tu je ozbiljnost života. Evo, o ovoj temi bi mogli jako dugo razgovarati. Naši sugovornici su jako interesantni, bogati iskustvom i velikim znanjem. Zahvaljujem se našim uvaženim eminentnim stručnjacima, dragim gostima, što ste nam podijelili svoje znanje s našim gledateljima. I dragi gledatelji, gledajte nas ponovno u emisiji Život i zdravlje. Hvala lijepa, doviđenja.